Moje drage gledateljice, u današnjoj emisiji ću vam pomoći da shvatite koji su prvi jasni simptomi raka jajnika. Rak jajnika je jedan od najopasnijih rakova, karcinoma, tumora u žena i u današnjoj emisiji ćete saznati puno više informacija o ovoj izvanrednoj teškoj bolesti. Jajnici su parni ženski spolni organ smješteni u maloj zdjelici, sa svake strane maternice po jedan. Normalni jajnici su bademastog oblika, čvrste konzistencije i nepravilno uleknute vanjske površine. Dužine oko 4 cm te 3 cm u širem, 1,5 cm u užem promjeru. Ono što mi danas znamo, jajnici, glavna primarna funkcija ženskih jajnika je proizvodnja ženskih spolnih hormona. Mi kada govorimo o samim jajnicima imaju nevjerojatno bitnu zaštitničku ulogu i proizvodnju ovih hormona, specijalno rekli smo kod samih žena, razvija i zapravo djeluje na opuštanje jajne stanice tijekom događanja svakog normalnog menstrualnog ciklusa. Učestalost raka jajnika je različita od zemlje do zemlje, najniža je u Japanu, a i najviša u Skandinaviji. Ono što mi danas morate jako dobro znati. Rak jajnika je toliko opasna bolest kod samih žena jer se smatra po studijima u većini zemalja razvijenog svijeta da je na 5. mjestu po učestalosti zloćudnih tumora kod žena. Problem je kod raka, praktično skoro svakoga i specijalno kod raka jajnika, da se on pokazuje u suptilnim simptomima duži vremenski period, osobe to ne primijete i kad dobiju prve jasne simptome bolesti najčešće bude izuzetno kasno. Ono što možemo reći, po učestalosti se nalazi na 5. mjestu, dok je ukupna smrtnost žena od raka spolnih organa kao i raka jajnika na 1. mjestu. Ono što možemo reći, iako se rak grlića maternice i maternice pojavljaju češće od raka jajnika, ono što znate, imate rak grlića maternice, učestala teška bolest i rak jajnika. Rak jajnika će se možda pojavljati manje, ali smrtonosniji od raka grlića maternice, što je jako bitno, sve odreda katastrofalne bolesti modernog čovjeka. Prije nego što vam nastavim, znate koji je daleko najbolji način da spriječite nastanak raka? To je prakticiranje nečega što vam se naziva isprekidani post. Ja sam napisao specijalnu knjigu za vas da naučite prakticirati najzdraviji režim prehrane koji ima najjača možda antikancerogena svojstva. Vi kada redovito naučite prakticirati isprekidani post, imat ćete značajnu šansu smanjenog rizika od raka jajnika. Isprekidani post je moja knjiga koju sada kupite na poljskom, engleskom, njemačkom i hrvatskom jeziku. I sve možete kupiti na novoj internetskoj stranici www.mariolab.hr. Oduševit ćete se, knjiga je fenomenalna. I kada govorimo o samom ovoj bolesti, možemo reći razlozi zašto nastaje rak jajnika u velikom broju žena i zašto umire veliki broj žena je kasno dijagnosticiranje bolesti, jer u ranim fazama bolesti osobe ne primijete situaciju i rak se više od polovice žena otkrije tek uz napredovaloj fazi bolesti. Ali slušajte me, moji dragi gledateljice. Osim što trebate zdravo živjeti i prakticirati kao što je isprekidani post i uzimati prirodne lijekove, vodite računa primjećivati ovakve simptome koji ukazuju na bolesti, jer mi ignoriramo to i kad dobijete prve simptome bolesti u velikom broju slučajeva, studije pokazuju preko 50% žena koji imaju rak jajnika, kad imate prvi simptom koji ste vi shvatili, otišli ste kod svoga doktora, najčešće bude uznapredovala faza i praktično često završava smrtnost. Koji su rani simptomi raka samoga jajnika? Ono što možemo reći, velike problemi nastaju zbog toga što karcinom jajnika ne daje specifične simptome u početnim fazama. Međutim, prvi jasni simptomi su nelagoda u trbuhu. U kasnim fazama karcinom se očituje rastom trbuha, bolovima u trbuhu i zdjelici. Ono što se sa vremenom događa, stomak kao takav počinje rasti, bude nabrekao, težak, napet i sa vremenom se događa normalno bol i nelagoda u vašem trbuhu. Trbuh raste sve veći i veći i kako on raste, on tako počinje pritiskati nešto što se naziva dijafragma.
ili ošit, ovdje između, da ajmo reći, dijela našega trbuha i prsnoga koša. I ta dijafragma, kako stomak raste, počinje tiskati prema gore. Jedan od onih simptoma uz napredovale faze raka jajnika će biti otežano disanje. Jer dijafragma se diže prema gore, stiska sami, dakle, plućna krila, otežano disanje. Dalje vodite računa, osobe imaju problema sa mokrenjem i pražnjenjem stolice, te sa bolnim spolnim odnosima. Ono što možete apsolutno očekivati, osim problema sa probavom, čak konstipacija, napuhanost, nadutost, proljev, to sve mogu biti simptomi neodređenog tipa koji vi ne primijetite, a budu kasnije vezani za rak jajnika. Ono što morate voditi računa, kasnije faze bolesti će se sigurno očitovati sa vašim kroničnim umorom. Kronična malaksalost, nemate volje, nemate želje, nemate snage cijeli dan, jer rak je u napredovaloj fazi. Kasnije dolazi mršavljenje, gubitak na tjelesnoj težini i pojava učestalog znojenja. Specijalno noćno znojenje je jedan od onih znakova uz napredovale bolesti raka jajnika. Ono što morate znati, karcinom jajnika najčešće metastazira u trbušnoj šupljini, jetri i plućima. Neke bolesnice potraže pomoć liječnika kada primijete povećanje trbuha ili same napipaju tumorsku masu koja se već proširila na trbuh. Bolesnica može biti bez simptoma sve dok se tumor ne otkrije tijekom rutinskog vaginalnog pregleda, što je jako bitno za reći. Ključ je zdravo živjeti, specijalno žene kad pređete 40 godina pa nadalje, redovito posjećujte vaše izabrane liječnike, vaše ginekologe i radite sve one dijagnostičke pretrage koje bi trebali raditi. Za lakše još jednom razumijevanje, rak jajnika se prikazuje u suptilnim simptomima, ponekad su toliko mali da ih jednostavno ne primijetite. Zato je ključna rana dijagnoza, bolovi u stomaku, napuhanost stomaka, otežano disanje, problemi sa stolicom, čak bolovi recimo u donjem dijelu leđa mogu ukazivati probleme ovoga tipa. Ako išta sumnjate, odite kod vaše doktorice, liječnice, napravite dijagnostičke pretrage i potvrdite ili još bolje potpuno opovrgnite da se ova situacija ne događa. Svi moji dragi gledatelji koji želite značajno poboljšati svoje zdravlje, sa mojim izvanrednim prirodnim savjetima možete napraviti na jednoj novoj način, što je meni jako drago vama sada reći. Ja vam zadnju godinu dana intenzivno radim na novoj internetskoj stranici koja se naziva www.mariolab.hr. Možete odmah sada posjetiti jer na njoj već sada imate stotine i stotine novih video zapisa koji nikada niste pogledali, a mogli bi značajno poboljšati vaše zdravlje. Moja internetska stranica www.mariolab.hr i već sada i bit će svih ovih mjeseci i godina unaprijed, mislim, najbolja stranica na svijetu za zdrav način života, prirodno liječenje i puno toga. Gdje ću se ja osobno potruditi, kao što već sada imate, mnoge nove informacije koje nikada niste čuli o zdravlju, prirodnim liječenjima, recimo prepoznavanjima ovakvih teških bolesti, ćete naći na mojoj stranici. Dakle, www.mariolab.hr, kliknite, posjetite, oduševit ćete se. Hvala što me pratite, pratite me i dalje do druge emisije. Lijep pozdrav.